U pekarnici, u središtu grada, uvijek je bila gužva. Kako i ne bi, kada je miris toplih peciva mamio gladne prolaznike da zastanu, zadivljeno pogledaju u bogati izlog i omamljeni uđu u nju. A unutra bi ih čekao neodoljiv prizor. Razna meka, topla peciva bila su poslagana po vitrinama i košarama, mameći kupce da ih kupe. Bilo je tu kruhova raznih veličina, oblika i boja vitkih slanaca, mršavih prutića, isprepletenih pletenica, smotanih pužića, rasplesanih kiflića, šarenih pita, savitljivih savijača, luckastih pereca, nasmijanih žemljica, bucmastih buhtli. Mnogi su od njih bili posuti raznim ukusnim sjemenkama. Pravi slatko slani raj za sladokusce i mjesto nevolje za one koji su se borili s viškom kilograma i viškom teka. Ali zaista su bili rijetki oni koji su mogli odoljeti tim mekanim, pupastim napastima. Sva ta peciva ne bi se dugo zadržala u pekarnici. Čim bi dospjela u košare i vitrine, odma bi u njih neki gladni kupac uperio prstom i rekao prodavaču, e, hoću ova dva, ona jedan, pola ovog i tri one tamo. Već bi na izlazu, koje je od peciva tako slasno zagrizao da bi se začulo krckanje pri meke prhke korice. Do ugla ulice već bi ih pola nestalo. Toliko su bila fina. A na njihovim ispražnjenim mjestima učas bi se već komešali novi slasni primjerci. Negdje pri kraju radnog vremena police bi se dobrano ispraznile ostao bi tek pokoji sasušeni i stvrdnuti komad kruha ili peciva. Za njih se kupci više ne bi baš tako trgali, dobro bi ih odmjerili, pa ih pipkali, pa se premišljali. Kupili bi ih ako su bili baš jako gladni i ako nigdje u blizini ne bi bilo ičega svježijega. Takav je bio životni vijek krušnih proizvoda. Ujutro si neodoljiv, usred dana prihvatljiv, a navečer nepoželjan tim kruhovima nikada nije bilo jasno zašto je tomu tako. U samo jednom danu da te i obožavaju i izbjegavaju, pa te čak na posljedku i bacaju u smeće, a ti si tijekom cijeloga tog dana isti. Dobri kruh svakdašnji. Dobro, pred kraj dana si malo suši i tvrđi. Pa što? Zar i ljudi navečer nisu malo pospaniji, izgužvani, raščupaniji i podočnjakastiji? Pa ih nitko zbog toga ne proglašava nevaljalima a kamo li da ih baca u smeće? Ali to je bila stvarnost kojom se krušni svijet kad tad morao pomiriti. I svejedno nastaviti uveseljavati ljude, ma kako oni prema njima krušnim proizvodima bili okrutni. Ipak je kruh uz vodu čovjekova najvažnija namirnica. Toliko važna da je ušla i u čovjekov svakodnevni govor. Kada čovjek hoće pohvaliti dobrotu drugog čovjeka, ona mu kaže, a je dobar kao kruh. Jednoga je dana u pekarnici ponestalo kvasca. Glavni se pekar malo preračunao s buhtlama, pa je umjesto jedne ispekao dvije pune peći tih punjenih mekih krasotica. I na njih je potrošio i dio kvasca namijenjena za nekoliko običnih kruhova. Već je bio umjesio brašno, sol i vodu. I baš kad se spremao u sve to dodati nabubreni kvasac, primijetio je da njega nema ni za lijek. A bilo mu je žao baciti pripremljenu smjesu, te ju je svejedno odlučio ispeći. Pa neka ispadnu kako ispadnu. A nije da su baš nešto fini ispali. Tvrdi, tanki i suhi, ni malo primamljivi. Pogotovo onako poslagani uz sve one krušne delicije. Nitko se tijekom cijeloga dana na njih nije obazirao. Nije bilo ni jednoga prsta koji bi upravo u njih rekao hoću jedan ovakav. Osjećali su se neželjeni i manje vrijedni kao kruhovi drugog reda. Nije im pomoglo nito što im je pekar spustio cijenu samo da ih se riješi. Oni su i dalje zauzimali mjesto u košari bez ikakve nade da će toga dana završiti na nečijem stolu ili kao sendić u nekoj školskoj torbi. Već se bližila večer, a oni su još uvijek bili u pekarnici. U stvari ostali su sami u košari. Tek rijetki kupac koji bi ušao čim bi vidio da su samo oni u ponudi, odmahnuo bi rukom, okrenuo se i izašao nezadovoljan iz pekarnice. Kad su se tanki kruščići već bili pomirili sa sudbinom da će završiti u smeću ili u najboljem slučaju da će biti utopljeni u napoju za svinje, čuli su kako se otvaraju vrata. U pekarnicu su ušla dvojica zadihanih muškaraca zabrinutih pogleda ali čim su se približili košarama na njihovim selicima pojavio širok osmijeh. oh, hvala Bogu, imamo sreće. Našli smo kruhove i to beskvasne. Pretražili smo cijeli grad i nigdje nismo pronašli ni mrvicu. Ljudi su danas sve pokupovali kao da će sutra smak svijeta, a vidi ove ljepotane. Samo nas čekaju. Sam nam ih je Bog poslao. A što bismo bez njih? Večeras imamo jednu posebnu večeru s jednim našim posebnim prijateljem. I bilo bi nezamislivo da na toj večeri ne bude kruha zajedno sa vinom koje smo uspjeli nabaviti. Molimo vas, dragi pekaru, dajte nam sve ove kruhove. Platit ćemo koliko treba, pa i više od toga. Oni za nas nemaju cijene. Sve ćemo ih uzeti. U dahu su izgovorili muškarci pekaru koji ih je začuđeno promatrao. Za kruhove koje sam htio dati u besjenje, sada ovi neznanci kažu da nemaju cijene. Što ti je život? Pomisli pekar. U jednom trenute nitko ne želi, a onda uđu dvojica neznanaca i razvesele ti se kada te vide kao da su vidjeli Boga. Baš me zanima kakva će to biti posebna večera s posebnim prijateljem, s ovim tako neposebnim kruhovima. Razdragani neznanci uzeli su košare s kruhovima i puni zahvalnosti pozdravili se s pekarom. Nakon dvadesetak minuta hoda ušli su u jednu prostoriju gdje ih je čekalo društvo. Sjeli su za stol na čijoj je sredini sjedio jedan lijep čovjek u bijeloj haljini. Oko njega su bila dvanaestorica muškaraca. To je dakle bila ta posebna večera za prijatelje. U jednom trenutku čovjek u bijeloj haljini kojeg su ostali zvali učiteljem uzeo je iz košare jedan od kruhova i rekao prijateljima Braćo moja, ovaj kruh što ga sada lomim, moje je tijelo. Uzmite ga i jedite ga. Tko ga bude jeo, živjet će vječno. I tko ga primi u sebe, primit će imene u svoje srce. Jedite ga, prijatelji. To vam ga moj otac daje. Da ne budete gladni. I ovo vino koje vam nudim, daje vam moj otac. To je moja krv koja će vas spasiti i oprati vas od grijeha. Pijte, prijatelji. Ovaj kruh i ovo vino nisu obični, od njih ćete vječno živjeti. Tako su mali tanki obični beskvasni kruhovi iz jedne obične košare završili na stolu na kojem se priređivala večera koja je promijenila svijet. Jedan mali krušić baš je mršav bio. Zbog toga ga nitko kupit nije htio. Bez imalo kvasca, takav tvrdi tanak, u košari punoj snivao je sanak. Da i njega kupe neka gladna usta, znao je da to je samo želja pusta. Onda jednog dana došli neki ljudi, baš po tanki krušić, što se čudom čudi. Da ga netko uzme, predugo je čekao, uzmite i jedite, tad je Isus rekao, Kruščić je završio sred Kristova stola, na posljednjoj večeri razlomljen na pola.